Gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Samo zato što idete u crkvu i kući, u crkvu i kući, u crkvu i kući, to ne mijenja nužno vaš stil života. Morate dozvoliti svome stilu života da se usuglasi s riječi Božjom. Želim vam govoriti ovaj vikend o uživanju u vašem životu. I kada kažem uživanje u vašem životu, ne mislim po tim da živite na zabavi, da živite na godišnjem sve vrijeme, da uvijek imate priliku raditi ono što vi želite. Govorim o tome da stvarno uživate u životu. Uživate u životu. Nakon što sam odlučila napraviti ovu seriju ovaj vikend, unaprijed sam odlučila sam, pogledala sam ono što sam poučavala ovdje prije 5 godina i bilo je zanimljivo otkriti da sam onda poučavala o tajnama kako biti sretan kršćanin. Pomislila sam, ovim je ljudima ovdje zaista potrebna pomoć kako bi ostali sretni, ne znam. Tako, u svijetu u kojemu danas živimo, mislim kako nam je potrebno malo pomoći u tome da nas se podsjeti da uživamo u životu na svom putu. Ne biste li se složili s tim? Jer postoji mnogo emocionalnih vampira tamo vani. Ima ih posvuda. Dolaze u različitim oblicima i izdanjima i to đavao radi kroz sve njih, jer jednu stvar neprijatelj ne želi da imate, a to je radost, jer je radost vaša snaga i radost je oružje. To je oružje protiv neprijatelja. Biblija kaže da Bog sjedi u nebesima i smije se svom neprijatelju. Vjerujem da je naša radost oružje. Želi li Bog da zaista uživamo u svom životu? Večeras vam želim govoriti jednostavno ću nazvati ovu poruku, dozvolite sebi da uživate u životu. Ne znam gdje se u svemu tome nalazite, možda neki od vas nemaju s tim problema, možda ste samo jedan od onih malih ljudi koji se probude ujutro sretni i niste neki radoholičar i ne brinete se previše zbog osude, ali s druge strane postoji cijela skupina ljudi koji su očito radoholičari i odgovorni ne samo za svoje stvari, već i za sve tuđe stvari. Oni uvijek pokušavaju spasiti nekoga i popraviti nekoga i na jedan ili drugi način, ako ne rade, ne ostvaruju ili čine i stvaraju, jednostavno se ne osjećaju dobro. Oni misle kako uvijek trebaju nešto raditi. Odrasla sam u kući gdje radost nije bila nagrada. Nije je bilo puno, bila je puna straha. Čak se mogu sjetiti kako sam upala u probleme kod tate jer sam se glasno smijala. Ako nije htio čuti smijeh, onda se nitko nije smijao. I tako ja nikada nisam mogla biti dijete zbog zlostavljanja, jer me otac seksualno zlostavljao u djetinjstvu i samog nasilja i bijesa i svih čudnih stvari koje su se događale u onome što danas zovemo nefunkcionalnim domom. U to vrijeme nismo imali tu riječ, ali vjerujte mi, bilo je nefunkcionalno, iako nismo imali tu riječ da to opišemo. Vjerujem kako svaka zdrava odrasla osoba mora imati zdravo dijete u unutrašnjosti sebe. Nikada nisam imala priliku biti dijete. Ne sjećam se da sam ikada bila dijete. Ne sjećam se da sam ikada bila rasterećena tereta odgovornosti ili nečega za što sam odgovorna ili nečega za što se brinem. I kada nemate priliku za to, i znate, niste svi to propustili, ali većina vas vjerojatno je, koliko vas kaže da nikada zaista niste imali priliku biti stvarno samoopušteno, zaista dobro zdravo dijete. Pa vidite, to je zaista puno ljudi. Čak i ako niste jedni od njih, čak i ako ste jedni od onih koji su bili odgojeni na ispravan način u domu koji je ispravno funkcionirao, postoji dobra šansa da ste s nekim u vezi tko nije bio odgojen na ispravan način. Čak će vam ovo pomoći razumjeti ih i pomoći vam da se molite za njih. Čak i ako ste predivno odgojeni, svijet će živjeti u današnjici. Ako ne odlučite uživati u svom životu, onda ćete puno toga propustiti. Vjerujem da je uživanje u životu odluka. Vjerujem da je najveći dar koji je Bog dao svakome od nas mogućnost izbora. Govorimo o darovima koje nam je Bog dao i mislim da nam daje sposobnost. Neki pjevaju, neki su dobri u sportu,
ja slučajno dobro govorim, ja sam dobar govornik. Znate, različiti ljudi dobri su u različitim stvarima i mi to zovemo darovima koje nam je Bog dao, a osim tih darova, pravi dar koji nam Bog daje jest sloboda izbora. Jer bez obzira na kakve sve darove imate, ako ne odlučite učiniti ispravnu stvar s njima, nikada ih nećete razviti ili upotrijebiti ih za išta što će donijeti blagoslov vama ili ikome drugome. Mislim da nismo svjesni koliko smo povlašteni i odgovorni što imamo pravo na slobodu izbora. I želim vam večeras reći da možete odabrati, uživati u svome životu. Ne morate željeti nečiji tuđi. Možete odlučiti uživati u svom životu. Upravo sada neki od vas misle kako nisam sva svoja. Jer mislite, vi ne znate kakav život ja imam, gospođo, da imate moj život. Ne biste mogli uživati u njemu. Pa ne bih se složila s vama jer Biblija kaže da je radost Gospodnja naša snaga, a kada je apostol Pavao stajao u zatvorskoj ćeliji, ako dovoljno proučite, otkrićete da je na mjestu gdje se nalazio prolazila gradska kanalizacija, te se vjeruje kako je vjerojatno stajao u ljudskom izmetu do koljena, te je rekao, radujte se u Gospodinu, da ponovim, radujte se. Postoji nešto u tome što bismo trebali shvatiti u 21. stoljeću, a što često propustimo jer smo ovisni o udobnosti i ovisni smo o tome da sve bude po našem i ne znamo dovoljno o radosti Gospodnjoj koliko bismo trebali. Amen. Dakle, znate, živim dugo, a što duže živite, više naučite. Provedete prvu polovicu, barem ja jesam, ne mogu reći za vas što ćete vi raditi, ali provela sam prvih 40 godina živeći stvarno glupo. Čak sam dugi niz godina živjela kao kršćanka, ali još uvijek nisam znala kako živjeti. Samo zato što idete u crkvu i kući, u crkvu i kući, u crkvu i kući, to ne mijenja nužno vaš stil života. Morate dozvoliti svom stilu života da se usuglasi s riječi Božjom. Istina nam mora doći kroz proučavanje. I kako primjenjujemo tu istinu iz riječi na naš život, stvari se počinju mijenjati. Dakle, jedna od stvari koju nikada nisam previše radila bilo je uživanje u bilo čemu. Mislim, bila sam dobra majka, nisam nužno uživala u svojoj djeci. Nije bilo to da voljela sam svoju djecu, ali nisam iskreno znala kako prestati raditi dovoljno dugo kako bih uživala u svojoj djeci. Bila sam tako zaposlena brigom za sve. Neki su od vas samo kao, dobro znate o čemu pričam. Pretpostavljam da užasno zvuči kada kažem da nisam uživala u njima, pa mislim vjerojatno se nisam dobro izrazila. Mislim, uživala sam u njima, ali ne na način kao što je Dave. Dave je odvojio vrijeme da se igra s njima, ja bih se brinula za njih. Vidite, ja sam radila, ja sam jedina ovdje koja išta radi. Svi ste ostali neozbiljni, igrate se sve vrijeme, a ja radim. Vidim da su mi se pojavile ovdje večeras neke sestre. Ali vidite, mogla sam uživati u svom životu. Nisam morala samo raditi. Bila sam jako neuravnotežena, previše komplicirana. I za vas koji trebate pomoć, pokušat ću vam pomoći ovaj vikend s većinom ovih stvari. Ali prije svega, trebalo me uvjeriti da je radost pobožna. Trebalo me uvjeriti da je Bog zaista, da je stvarno htio da uživam u svemu što sam radila. Da je stvarno Božja volja da ne samo da radimo, već i da uživamo u našem poslu. Da nemamo samo kuću koju ćemo održavati čistom kako bismo zadivili ljude koji dolaze kod nas i koji nam se uopće ne sviđaju. Već da zaista uživamo u toj kući. Da uzmemo vrijeme da uživamo u njoj. Biblija kaže da žena treba uživati u svom mužu. Pa to ste dobro prihvatili. Barem znamo na čemu smo. Većina nas prezaposleni smo pokušavajući ih promijeniti kako bi bili ono što mi želimo da budu da bismo dovoljno dugo uživali u njima, zar ne? Pogledajmo stihova, Ivan 10:10.
Uživanje u životu mi je zaista važno, zato sam svoju televizijsku emisiju nazvala Uživanje u svakodnevnom životu. Želim da primijetite dio svakodnevno. Uživajte u svakom danu, običnom, ponedjeljku, utorku, srijedi, četvrtku, petku, suboti, nedjelji. Opet od ponedjeljka, utorka, život srijedom. Božja volja za vas je uživanje. Koliko bi vas reklo da vam je zaista potrebno uživati u vašem životu puno više nego što to činite. Samo sam htjela provjeriti i vidjeti ima li dobru publiku. Ivan 10:10, lopov, koji je u ovom slučaju đavao, Sotona, Lucifer, prevarant, lažljivac, ubojica, ne dolazi osim da ukrade, zakolje i uništi. Želim zastati na trenutak i ukratko vas podsjetiti tko je đavao. Išla sam u crkvu možda 7, 8, 9, možda čak 10 godina, svaki tjedan. Nisam čak ni znala je li đavao stvaran. Mislila sam da je bio je samo neki lik iz Noći vještica s vila, crvenim odjelom i repom. Kako možete biti toliko dugo u crkvi i nikada čuti išta o đavlu koji je vaš najveći neprijatelj? Ljudi ne vole govoriti o đavlu. Ja pogotovo ne volim govoriti o đavlu, ne volim mu ustupati svoje vrijeme. Ali vjerujem da moramo osvijestiti ljude o tome da je on živ i da mu je dobro na zemlji. Da se ne suočavamo samo s utjecajem đavla, već i s velikim utjecajem njih više, ne znam koliko, demona. Mi imamo Boga i anđele na našoj strani. Đavao i demoni su protiv nas. On se zove lažljivac, otac laži, nema istine u njemu. On govori laži vašem umu, stavlja krive slike u vas, osuđuje vas, pokušava učiniti da se stalno osjećate krivima. Radit će kroz koga god kako bi našao način da kroz njih radi, ne bi li dohvatio bilo koga tko pokušava imalo napredovati u Bogu, imalo. Amen. I trebate se obrazovati u vezi svoga neprijatelja. Moramo se odlučiti da ćemo se agresivno suprotstaviti đavlu. Agresivno mu se suprotstaviti. Da vam nešto kažem, ako smo tromi u vezi neprijatelja kao što je đavao, bit ćemo u jako ozbiljnim problemima. Nisam došla večeras propovijedati o đavlu, ali želim da razumijete kada kažete lopov ne dolazi osim da ukrade, zakolje i uništi. Morate znati da đavao ima plan uništenja za vaš život. Ali već sam vam rekla na samome početku večerašnjeg sastanka, prije nego sam uopće počela s učenjem, da je prema Bibliji u 1. Ivanovoj 4:4 vi ste dječice od Boga i vi ste ih pobijedili, jer je veći onaj koji je u vama nego onaj koji je u svijetu. Ali morate to znati i morate primijeniti taj autoritet. Luka 10:19 kaže, eto, dao sam vam vlast. Ne možda ću, mogao bih, nadam se, možda nekim ljudima. Eto, dao sam vam vlast da gazite. To je nasilan glagol koji kaže zmije i štipavce i moć nad svakom neprijateljskom silom, te vam sigurno ništa neće moći nauditi. Imate moć. Morate to vježbati. Ali ja sam došao, reče Isus. Čovječe, to je samo po sebi porukom. Ali ja sam došao. Biblija kaže, Sin se Božji pojavio zato da uništi đavolska djela. Proširena Biblija kaže, olabaviti, razvrgnuti, uništiti djela zloga. Isus je došao osloboditi zarobljene, otvoriti zatvorska vrata, iscijeliti slomljena srca. Možete doći u okovima, ali ne morate živjeti u okovima sav svoj život. I poslušajte me, ako ste bili povrijeđeni i zloupotrebljeni,
Ne morate provesti svoj cijeli život oporavljajući se i pokušavajući to preboljeti. Učite riječ Božju, vjerujte riječi Božjoj, primite ljubav Božju, primite snagu Duha Svetoga, pustite prošlost i ispružite se naprijed prema dobrom životu koji Bog ima za vas. Amen. Lopov ne dolazi osim da ukrade, zakolje i uništi. Ja sam došao da, pazite ovo, ovce imaju život. Uhu! I da ga imaju u izobilju, u punini, dok se ne izlije. Bog želi da imamo toliko više radosti i uživanja da drugi ljudi očajnički požele imati ono što imamo. Zato moramo nešto poduzeti u vezi svih ogorčenih, tužnih i ljutih kršćana. Trebamo biti sol i svjetlo. Trebamo se suprotstaviti neprijatelju na temelju križa, riječi, imena i krvi. I dati mu do znanja da nam on više neće ukrasti radost. I ne samo da ćemo imati radost, već ćemo stvoriti naviku iz toga da druge ljude učinimo ludo sretnima. Ivan 15:11 kaže, pa zapravo je cijeli Ivan 15 o tome kako prebivati u Kristu. Onda u Ivanu 15:11 Biblija kaže, ovo vam rekoh da radost moja bude u vama. Sad Isus kaže da želi da njegova radost i milina budu u nama. Ne znam koliko je on sretan, ali vjerojatno vrlo sretan. Bila bih sretna da imam hrpu njegove radosti. Te da radost vaša bude potpuna. Želim da razumijete ove riječi. Obilje, prelijevanje, puna mjera. Ne samo jedva, malo, dovoljno nečega kako bismo se probili kroz dan i samo preživjeli. Već da bismo se mogli ustati ujutro i sjećam se prvi put kad sam se probudila ujutro i bila sposobna reći da volim svoj život. Bile su mi potrebne godine kako bih do toga došla. I ne volim svoj život jer sam Joyce Meyer TV propovjednica, jer je sve u mom životu savršeno. Jedini dio moga života za koji znate je ono što vam kažem i što vidite ovdje. Ali imam stvari koje traju u mom životu kao i vi, bez kojih bih mogla, za koje me nije briga. Ali odlučila sam se, negdje otprilike prije 20 godina, što god da je potrebno, ja ću naučiti kako uživati u svom životu. I reći ću vam nešto, bila je to teška borba jer nisam imala previše iskustva. To je poprilično duga priča i ponekad morate početi sa svojom željom, kao u redu, želim uživati u svom životu. Te sada moram usredotočiti i otkriti zašto ne uživam u svom životu. Znate, mogu vam reći da odete kući i uživate u svom životu, ali ako postoje neke stvari koje se neće promijeniti ili prilagoditi, ako ne promijenite svoj pristup nekim stvarima i mislima i možda rasporedu i različitim stvarima, onda i dalje dajete đavlu oružje kojim će vam krasti radost sve vrijeme. Stoga, morat ću ovome pristupiti iz drugog ugla ovaj vikend i onda ćete se možda morati vratiti doma i riješiti svoju domaću zadaću, ali moja je želja ovaj vikend raspiriti u vama takvu želju za uživanjem u svakom trenutku svog života i ne mislim da ćete uživati u svakoj osobi koja će doći na vaš put ili ćete uživati u svakoj okolnosti koju budete imali. Govorim o tome da uživate u svom životu i da uživate u onome što vam je Bog dao, u čemu vas je blagoslovio. Uživajte u svojoj obitelji, u osobi s kojom ste u braku. Vjerujte mi, ako ga ne želite, postoji netko tko će ga uzeti.
I oni će ga vjerojatno čak biti voljni prihvatiti takvim kakav jest, jer su usamljeni i umorni od toga da su usamljeni. Trebamo prestati upirati prstom u sve druge ljude i početi razmišljati o tome koliko smo mi blagoslovljeni. Počnimo uživati u onome što imamo za ime Božje. U redu. Isus je rekao sam vam ove stvari, a stvari o kojima je govorio jesu da trebate prebivati u meni, prebivajte u meni, prebivajte u meni. Možete si to sami pročitati, to je u Ivanu 15, prvih 11 stihova. Ali što znači riječ prebivati? Prebivati znači živjeti, stanovati i ostati. Ako naučimo živjeti, stanovati i ostati, prebivati u Kristu, on kaže da će vaša radost biti potpuna. To znači da on treba biti na prvom mjestu. Isus traži nevjestu. Njega zanima brak, ne 45-minutna veza svake nedjelje ujutro. Hajdete. Idemo u crkvu, idemo u crkvu, idemo u crkvu, idemo u crkvu, idemo u crkvu. Idemo u crkvu. Ako je to sve što imate u odnosu s Bogom, vi ste jedna zaista tužna osoba. Amen. Vi ste crkva. On živi u vama. Da, idite u crkvu, imajte zajedništvo s drugim vjernicima, budite dio lokalne zajednice. Ali nemojte da vam to bude sve od vašeg kršćanskog iskustva. Ne možete dozvoliti svome kršćanstvu da počne i završi u jednoj crkvenoj zgradi nedjeljom ujutro. Trebate iznijeti van iz tog mjesta ono što ste naučili i iznijeti to u svijet i ponašati se kao kršćanin i učiniti da ljudi žele ono što vi imate. Kraljevstvo je Božje, pravednost, mir i radost u Duhu Svetovome. Isus je rekao, u svijetu ćete imati patnju, ali ohrabrite se. Ja sam pobjedio svijet. Svugdje u Bibliji, u poslanicama. Ljudi koji su napisali Bibliju pod vodstvom Duha Svetoga iznova i iznova govorili su ljudima da se očuvaju u radosti. Kroz što god prolazili, morate sačuvati svoju radost jer je to snaga koja će vas kroz to provesti. Pronađite nešto o čemu ćete se smijati. Nabavite si knjigu viceva i čitajte viceve. Družite se sa svojim najsmiješnijim prijateljem. Radite nešto što vas sigurno neće deprimirati i obeshrabriti, zbog čega nećete biti potišteni, tužni, tmurni, ogorčeni, jer vas to jedino može povrijediti. Pa to može povrijediti ljude oko vas, ali više povrijeđuje vas nego druge. Ivan 16:24. Volim ove stihove. Molite i primit ćete da vaša radost bude potpuna. O moj Bože, postoji li uopće stih koji je za radoholičare? Koji uvijek pokušavaju učiniti nešto sami. I sve kontrolore u svijetu. Hajdete sad. Molite i primit ćete da vaša radost bude potpuna. Dozvolite mi da vam dam mali primjer kako krivo i kako ispravno živjeti. Uvijek sam bila osoba, ako sam mislila da nešto trebate učiniti, a vi to niste htjeli, onda bih vas nagovorila da to učinite. Ako vas ne bih mogla nagovoriti na to, onda bih se naljutila na vas ako to ne biste učinili. To se zove emocionalnom manipulacijom. Tako, ako sam htjela da Dave učini nešto, on to nije htio, ako nisam mislila da je to ispravna stvar koju on, znate, njegova odluka ne bi bila ispravna, onda bih ga pokušavala uvjeriti. I znate, kod većine ljudi što ih više pokušavate uvjeriti, oni postanu odlučni da to neće učiniti. Jer većina ljudi ne voli biti manipulirana i nisam shvaćala da je sve moje uvjeravanje učinilo da osjeća kao da manipuliram njime, te zbog toga nije popuštao. Bog nam daje odgovor na sve to. Molite i primit ćete da vaša radost bude potpuna. Sad postoji drugi dio toga, morate biti dovoljno ponizni da razmislite, možda nisam u pravu. Stoga Bože, ako sam u pravu, promijeni njihovo mišljenje. Ako nisu u pravu,
Oni i dalje neće raditi što je dobro. To stvarno nije moj problem. To je između tebe i njih. Stoga ću zadržati svoju radost i baviti se svojim poslom. Hajdete, dajem vam novi plan.